Srednja škola za tekstil, kožu i dizajn u Sarajevu nalazi se u Starom gradu na adresi Medrese 7. U ovoj školi učenici imaju priliku birati između četvrtog stepena obrazovanja kao dizajneri tekstila i odjeće i trećeg stepena obrazovanja kao modni krojači. U zavisnosti od toga šta je njihov prioritet i čime se u budućnosti žele baviti, biraju jedan od dva ponuđena smjera. Učenice srednje škole za tekstil, kožu i dizajn rade na način da prvo osmisle odjevni predmet, nacrtaju odjevni predmet, konstruiraju, modeliraju i onda realiziraju. Ono što je važno istaći jeste da učenici prvo moraju to dobro naučiti mehaničkim putem, kao što se to oduvijek radilo i to rade u prva dva razreda, a onda u trećem i četvrtom razredu rade na računaru. Nakon što učenici naprave ono što narod prepoznaje kao šablon, znači učenici taj modelirani krojni dio nose na praktičnu nastavu i na praktičnoj nastavi realiziraju odjevni predmet. Na smjeru dizajna tekstila i odjeće učenici mogu postati kvalitetni dizajneri zahvaljujući cjelokupnom procesu učenja, od osmišljavanja odjevnog predmeta, skiciranja, kreiranja, konstrukcije, modeliranja pa do konačnog finalnog rezultata. Mi zaista se trudimo da naši učenici iz ove škole nakon završetka izađu sa znanjem koji će poslije biti primjenjivo. Dakle, u današnje vrijeme kada uglavnom imamo nastavu koja je bazirana dosta na teoriji, mi se zaista možemo pohvaliti da se naša nastava u našoj školi izvodi i taj drugi dio, dakle pored teorijskog imamo i veliki broj praktičnih sati, što naše učenike osposobljava poslije za samostalan rad u nekoj organizaciji tekstilnoj, u organiziranju neke svoje privatne samostalne prakse. Ja moram reći da smo mi u protekle dvije godine pripremili nova dva smjera, projektant odjeće na računaru i kreator odjeće. Tako da se nadamo da će upis koji je bio odličan prošle godine, gdje smo imali povećan broj učenika upisanih u prvi razred srednje škole, ove godine još biti povećan zato što imamo u pripremi dva nova smjera za koje smatramo da će biti veliko interesovanje jer će omogućiti učenicima kad završe da budu freelanceri i da od svoje kuće mogu raditi za bilo koju kompaniju na svijetu. Jedna od sada već uspješnih mladih učenica je Iman, koja je u ovoj školi naučila šiti, raditi sa tekstilnim materijalom te tako kreirati unikatne ručno izrađene cekere. Školske obaveze su primarne, no pored toga svaki svoj slobodan trenutak koristi kako bi radila na svojim proizvodima. Dodatno se educirala te u budućnosti imala priliku dodatno unaprijediti i proširiti svoju ponudu. U školu smo dobili jedan zadatak da na komadu platna nacrtamo nešto i ja sam odlučila da ću nacrtati neku svoju kreaciju i vidjela sam da to može biti nešto više. Za izradu jednog cekera treba mi jedno 2-3 dana, sve zavisi od izgleda cekera do samog detalja, crteža, naravno krojenja, šivenja, dizajn i samo stvaranje, dizajniranje, crtanje, to je nešto što ja želim da se bavim i vidim se u budućnosti u tome. Profesori puni znanja ovim đacima nastoji približiti koliko je zapravo važno da budu osvješteni te da imaju razvijeno kreativno-kritičko mišljenje. Samim tim, učenici koji završe ovu školu predstavljaju dobre primjere mladih obrazovanih ljudi koji su i koji će biti korisni u našem društvu u vremenima koja dolaze.